Put oslobođenja, put povjerenja. Dobar dan, poštovani gledaoci. Novoizabrani član predsjedništva iz reda srpskog naroda Bosne i Hercegovine, Milorad Dodik, poručio je da Bosna i Hercegovina ne može priznati Kosovo niti ući u NATO dok je on član predsjedništva. On je istakao da nema preglasavanja u predsjedništvu na vojnim pitanjima, ali da je, nažalost, pravilnik promijenjen po nekim drugim. Predsjednik Republike Srpske i novoizabrani član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda naroda srpskog naroda Milorad Dodik izjavio da će mu prvi potez u predsjedništvu biti imenovanje reditelja Emira Kusturice za savjetnika. On je u intervju za večernje novosti od utorka rekao da će mu među prvim potezima biti izmjena poslovnika predsjedništva, ali i postavljanje zastave Republike Srpske u zgradi predsjedništva. Na Trgu Krajine u Banja Luci jutros nije bilo Davora Dragičevića niti ljudi iz Pravde za Davida koji su proteklih dana bili tokom noći na ovom prostoru. Iz grupe Pravda za Davida poručili su da Davor neće noćiti na trgu, ali da će svaki dan dolaziti na proteste. Iz ove grupe potvrdili su kako je šator sklonjen jer nisu željeli da se bilo ko razboli zbog hladnih noći provedenih u šatoru. Predstavnici javne ustanove Služba za zapošljavanje kantona Sarajevo potpisat će danas sporazum s obrazovnim institucijama koje su ispunile uslove za učešće u programu sufinansiranja zapošljavanja odgovarajućeg stručnog kadra za djecu s poteškoćama u razvoju u osnovnom obrazovanju u redovnoj nastavi Federacije Bosne i Hercegovine. Sobranje nastavlja sjednicu na čijem je dnevnom redu prijedlog makedonske vlade o pokretanju procedure o ustavnim izmjenama koje uključuju i promjenu imena Makedonije. Prvi dan rasprave o ustavnim promjenama obilježeni suprotni stavovi zaslanika vlasti i opozicije, među kojima je najutjecajnija VMRO, DPMNE. Sinoć su ispred makedonskog parlamenta održani protesti udruženja građana povrata koji su protiv ustavnih promjena. Vijesti iz svijeta. Saudijska Arabija se priprema da prizna ubistvo nestalog saudijskog novinara Džamala Kašogija tokom ispitivanja koje je otišlo u pogrešnom smjeru, navodi se u izvještaju CNN-a objavljenom jučer. Američki predsjednik kaže da prije zvaničnih informacija mogu samo nagađati šta se dogodilo. Upravo sam razgovarao sa kraljem Saudijske Arabije koji kaže da nema nove informacije o ovom slučaju. Postoji mogućnost da su u pitanju ubice koje su protestovale protiv njega, ali uskoro ćemo znati više. Kanadski senat usvojio je temeljni zakon osnovu kojeg ta zemlja legalizira rekreativnu upotrebu kanabisa. Zakon o kanabisu prošao je na glasovanju utorak u senatu koji ga je podržao sa 52 glasa za i 29 protiv. Kanađani će prema tom zakonu moći kupovati i konzumirati ovu drogu legalno već od ovog mjeseca. Glavni fokus kompanije trenutno je kreiranje jakog brenda u Kanadi i učiniti ga najprodavanijim brendom na svjetskom tržištu. Vrijeme danas. Danas će u Bosni i Hercegovini preovladavati malo do umjereno oblačno i sunčano vrijeme. Najviša dnevna temperatura iznosit će od 18 do 24, na jugu zemlje do 26 stepeni. Hvala vam na pažnji i doviđenja.